Allah uzvišeni je svojim robovima naredio da moraju obavljati pet namaza u toku dana. Za svaki namaz je odredio tačno i poznato vrijeme. Nije ispravno kanjati te namaze prije nego njihovo vrijeme dođe. Kaže Allah, namaz je za vjernike vremenski tačno određena obaveza. Podna namaz počinje nakon zevala, a zeval je trenutak kada sunce krene sa sredine naba prema zapadu i njegovo vrijeme Traje sve do vremena kada dužina sjenke svake stvari bude popunjene visine. Pohvalno je da se kanja na početku namaskog vremena. Osim kada je veoma toplo, tada je pohvalno da se odgodi dok ne prođe ta jaka toplota. Zbog riječi poslanika s.a.v. kada bude veoma toplo, namaz klanjajte kada zahvadi jer je jaka toplota od izdaha džehennema. je namaz, to je srednji namaz koji je Allah spomenuo kada je rekao čuvajte namaz i posebno srednji namaz i pred Allahom stojite predano. I namaz ima dva vremena. Prvo je normalno vrijeme, a to je od prestanka podneskog vremena do vremena kada sunce pocrveni, a to je kada se njegova svjetlost promijeni pa izgleda kao da je crvena na zemlji i zidovima na koje pada. Sunet je da se klanja na početku ovog vremena. Drugo vrijeme je vrijeme nužde, a to je od vremena kada sunce pocrveni dok ne zađe. Zove se vrijeme nužde jer nije dozvoljeno odgoditi kindiju namaz do tog vremena osim zbog nužde. Pa kada osoba mora zbog nečega odgoditi kindiju do tog vremena, nema grijeha i ne smatra se da je kanjao i kindiju van vremena sve dok je kanjao prije zalaska sunca. Akšamsko vrijeme traje od zalaska sunca pa do vremena kada nestane crvene svjetkosti na zapadu koja ostane nakon zalaska sunca. Pohvalno je da se akšam namaz klanja u prvom vremenu. Osim hađi koji je uz Delifi. u tom stanju je hađiji pohvalno da ga odgodi i kanja zajedno sa jacijom, pajajući im odgođenim spajanjem. Vrijeme jacije namaza počinje od vremena kada sa zapada nestane crvenila i traje sve do pola noći pohvalno je da se odgodi do pred kraj vremena, osim ako u tome ima poteškoća za klanjače. Pokuđeno je da se spava prije jacije i priča nakon jacije bez razloga i koristi. Zbog hadisa kojeg prenosi Ebu Berze, radi Allahu anhu da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, nije volio da spava prije jacije niti da se sijeli poslije jacije. Vrijeme sabah namaza je od nastupa druge zore i traje do izglaska sunca. Pohvalno je da se kanja u prvom vremenu, nakon što se uvjeri da je zora nastupila. Trudi se da obavljaš namaze u njihovom vremenu, jer je to od Allahu najdražih dijela. Prenosi se od Abdullaha ibn Masuda da je rekao, rekao sam o Allahu poslaniče, koje je dijelo Allahu najdraže, pa je rekao namaz kanja na vrijeme.